oporba, pa i zastupnici socijalne demokracije, bili smo na zakon o pomoćnom dobru. Znači, nova velika tema koja oporba prozila premijera Plenkovića. Istovremeno na ljevici se pokušavaju stvoriti savezništva, SDP-a i Možemo. Prvo, što mislite o tom zakonu o pomoćnom dobru? I drugo, u kakvom formatu će socijalne demokracije izaći na izbore? Godine i pol na ljevici može biti prije. Ok. Prije svega, što se tiče zakona o pomorskom dobru, dakle, ono što je jasno, da je vlada već jednom prevarila saborske zastupnike i građane. Kad smo zajedno podržali zakon o obnovi, tada smo htjeli da obnova jednostavno ide što brže. Nakon toga se pokazalo da ta obnova stoji, da se u ovom trenutku obnovilo manje kuća nego što je ministara izašlo iz vlade i da jednostavno kad je pitanju obnova se ništa ne događa, zato jer na početku su stvari nasađene krivo. Predlagali smo da to bude jedna one leading agency, a ne kao do sad tri instance gdje svaka svoju politiku vodi i zbog toga se zapravo cijeli proces dodatno birokratizirao. Nije bilo dovoljno ni ljudi koji su radili na obradi zahtjeva, zbog toga obrada zahtjeva ide sporo, a s druge strane, ako se sjećate što smo predlagali i govorili, cjenici su se trebali korigirati, trebalo se sjesti sa građevinskom operativom kao što se sjelo u vrijeme dok je ministrica bila Anka Mrak-Taritaš, gdje se u ekspresnom roku za hrvatske pojmove obnovila Gunja. Dakle, obnova je jednostavno sramota Plenkovićeve vlade, zaštitni znak i potpis sposobnosti ove vlade. Što se tiče toga, budući da smo već jednom nasjeli, bili naivni kao opozicija i dignuli ruke za zakon o obnovi, zato s pravom ne vjerujemo da ova vlada ima dobre namjere i kad je u pitanju upravljanje plažama u Republici Hrvatskoj. Javno dobro, javno pomorsko dobro, plaže u Republici Hrvatskoj se ne smiju privatizirati. Ne smiju se ograđivati, niti se na njih postavljati redare kako bi pojedinim ljudima koji tamo žele doći taj dan se kupati prepriječili ulaz samo zato što je neko platio. Hrvatska je prelijepa zemlja, ali resurse koje ima naša zemlja trebaju koristiti svi građani i negdje na tragu toga je i reagirala, kao što znate, i Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti, a i u samom javnom savjetovanju oko spornog zakona je bilo preko 1900 primjedbi. Mislim da je to pametno dosta i da bi jedini odgovoran potez koji smo i predložili bio da se sporni zakon povuče na dodatno savjetovanje i da se sve dvosmislene odredbe kojih ima itekako puno u predmetnom zakonu jednostavno istumače, bolje riješe, nedvosmisleno napišu kako ne bi bilo nikakvih mogućnosti nesporazuma. Jer nesporazum i dvosmislenost uvijek vode u korupciju, u Hrvatskoj je to nažalost sistemska pojava.